mliječnoj stazi nisi sam, jer se možeš priključiti različitim timovima ili osnovati vlastiti. Evo kako to učiniti. U aplikaciji klikni na Teams ikonu, drugu s desna, i označi Join Create Teams. Nakon toga odaberi jedan od ponuđenih timova. Ukoliko ipak želiš osnovati svoj tim i pozvati prijatelje da ti se pridruže, nema problema. Otvori Teams ikonu i klikni na Join Create Teams. Zatim klikni na znak plus u gornjem desnom uglu i ovdje upiši ime svog tima pod team name. Možeš odabrati timsku fotografiju pod team image, a možeš isto tako odabrati nešto iz svog mobitela pod library ili napraviti selfie sa GIF Camera Access. Odabranu fotografiju možeš prilagođavati kako ti odgovara, a svoj odabir na kraju potvrdi sa Next i spremi Team za Save. Članovima svog tima možeš se dopisivati na chatu. Možeš pratiti rezultate unutar tima ili pozvati druge da ti se pridruže. Ukoliko želiš pozvati, stisni na Invite People i odaberi kanal komunikacije. Zanimaju te ukupni rezultati. Otvori Go ikonu i klikni na znak pehara u gornjem desnom kutu. Ovdje se nalaze poredci pojedinačno challenge, poredak onih koje ti pratiš pod following i timski poredak pod Teams. Za više detalja pročitaj i pisane upute ili nam se javi na utrka@unicef.hr.